Sutra će biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. U noći i ujutro uz više oblaka, uglavnom na zapadu zemlje, može pasti malo kiše. Ujutro na kopnu magla i niski oblaci koji se ponegdje mogu i duže zadržati. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab, na Jadranu će slabo do umjereno jugo okrenuti na sjeverozapadnjak i buru, prema večeri na sjevernom dijelu i jaku podnove Lebita s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka od 9 do 14, na Jadranu između 14 i 18. Najviša dnevna većinom od 20 do 25 Celzijevih stupnjeva, u gorju malo niža. Sutra će prevladavati umjereno oblačno sa sunčanim razdobljima, puhaće slaba bura, a temperatura zraka kretaće se oko 22 Celzijeva stupnja. U gradu slični vremenski uvjeti, slaba bura i temperatura zraka koja će se kretati od jutarnjih 15 do najviših dnevnih 22 Celzijeva stupnja. Dani pred nama imat će slična vremenska obilježja, zapuhat će jugo, a u utorak postoji mogućnost za kišu. Temperatura zraka iznosit će 20 Celzijevih stupnjeva. Biometeorološke prilike bit će razmjerno nepovoljne, pa osjetljivi ljudi i kronični bolesnici mogu imati tegoba uzrokovanih vremenom.